Vinter, ten taj njegov dakle, izgradnju ulažio 10 godina intenzivnog rada zbog informacija, pomoćnik ministra znanosti i tehnologije od 1993. do 2000. godine je bio, puno napora uložio je u različite sustave kao što je službeni sustav znanstvenih informacija NISA, nacionalni informacijski sustav knjižnica Hrvatske online baze podataka, Hrvatska znanstvena bibliografija. I u zadnje vrijeme njegov interes i rad usmjeren je u dva aspekta, informacija, a to su učenje i poučavanje te informacijska sigurnost. Hvala Mislave. Akademik Sulčić nam je rekao i pokazao da povijest nikad ne počinje danas. I ja inače volim govoriti posljednji, zadnji na nekakvom skupu. Ovo što govorim na početku ove radne ekipe, vjerojatno je mala osveta. Jer mislo da se prije više od godinu dana sazvao s idejom da otprilike prije godinu dana u ovo doba napravimo ovaj skup. A onda sam ja postavio sudbonosna pitanja zašto? Za koga? I tvrdio da moramo dozvati ovdje ne oni koji jesu danas ovdje, nego oni koji nisu, a to su zapravo oni iz ministarstva koji sve to trebaju slušati, donijeti odluke iz sveučilišta, NSK, izdavača, akademije i svih onih koji zapravo mogu utjecati na to da mi imamo stvarno slobodan ili otvoreni pristup. Znajući da baš odziv neće biti takav kakvog želimo unatoč svih naših napora, vam sam predložio da napravimo deklaraciju. Zato je lakše reći nego napraviti, pa ovaj napor koji je bio u ovih godinu dana, valjda se mala osveta meni što su morali raditi. Znanstvene informacije i znanstvene informacije kao kritična nacionalna infrastruktura ili kao nacionalno blago. To zvuči dosta ovako pompozno. Kad govorimo o nacionalnoj infrastrukturi, onda razmišljamo o mnogim drugim stvarima. Razmišljamo o tome da zapravo su to materijalne stvari koje koštaju novac, za koje moraš gubiti život i žuljati žuljeve i prolijevati krv da bi ih stvorio, imao i zadržao. Pitanje je kad govorimo o budućnosti, kad govorimo o opstanku, on treba se pitati što je stvarno bitno, što je ključno. Što je bitno i ključno da jedan narod opstane? Je li to prostor? Prije 20 godina ljudi su gubili živote, obitelji su propadale, grozne stvari su se dešavale da bismo se izborili za naš prostor. Je li to hrana koja kažemo da je sve manje zdrava i da je ona sve više uzrokom naših nevolja i boleština? Je li to energija? Bila je jedna krasna BBC-eva serija koja je govorila o povijesti svijeta kroz energiju. Fenomenalna lekcija iz povijesti. Što je zapravo ključno za opstanak jedne nacije? Jesu li to možda ipak ljudi? Da li nacija zapravo ne ovisi toliko o prostoru s kojeg te mogu otjerati ili te stisnuti? Ne ovisi toliko o hrani, energiji i drugim resursima koliko nacija ovisi o ljudima, svojim ljudima i njihovom znanju. Strategija. Strašno lijepo ovo što nam je profesor Budin rekao o akademik Budin o naporu Hrvatske države da napravi strategiju obrazovanja, znanstvenog rada i istraživanja. Strategija se sastoji od nekoliko ključnih komponenti. Vizije. Kakvi želimo da to izgleda? Ta kuća, to svjetlo na kraju tunela, moja djeca u budućnosti, ja u budućnosti, naša zemlja. Ovi su resursima, Amerikanci to vrlo vulgarno, bluntly kažu, strategy is where you put your money. Ako ja kažem da je moja strategija da moja djeca nauče strane jezike, im treba platiti školu i učitelja, onda kažem, nemam novaca, moram si kupiti auto, onda nešto tu ne funkcionira. Pa ja tako mučim i Mislava kad mi kaže da u strategiji FERA piše ovo ili ono, pitam koliko je novaca za to osigurano. I na kraju to je plan. Plan, lijepo je, kaže profesor Budin, da
treba biti fiskalno održiv plan i to je jako važno. U planu za strategiju mora pisati kad će se nešto dogoditi, što će se dogoditi i čime će se to učiniti. Znači, strategija počinje vizijom. Vizija prije 20 godina Hrvatske je bila samostalna, nezavisna, nacionalna država, priznata u svijetu i to nas je držalo 10 godina. Prije 10 godina otprilike tu sliku je puno snažnije, ona je počela blijediti i zamijenila je slika Hrvatske, ne individualki kao što je jedna Švicarska ili Norveška, nego kao članice Europe koja uvijek pripada, kao punopravna članica i priznata zemlja, kao dio jedne asocijacije. Drugih vizija mi nemamo. Ja ih čuo nisam. A kako izgleda ta Hrvatska? Šta je ta Hrvatska? Da li je ta Hrvatska poljoprivreda? Ja smatram da svaki građanin ove zemlje, i ja imenom i prezimenom, ima pravo imati svoju viziju svoje zemlje i za nju se boriti, truditi. Ja zapravo mislim da svaki građanin mora imati svoju viziju i u krajnjoj liniji svoju strategiju svoje zemlje. I da bi ja sebi odgovorio na pitanje koja je moja vizija, jer Hrvatska ima brojne prednosti i brojne potencijale i brojne moguće vizije, da bi ja odgovorio na to pitanje, ja sebi postavljam jedno vrlo jednostavno pitanje. Kako ja vidim svoju djecu jednoga dana? Da li vi svoju djecu vidite ovako? Da li je ovo vaš sin? Turizam je naša fenomenalna šansa. Samo od turizma možemo živjeti ko lordovi. Samo od poljoprivrede možemo živjeti barem sami za sebe dobro. Da li vi svoga sina zamišljate ovako? Kad razmišljamo o viziji, moramo se pitati što mi kao pojedinci želimo biti jednog dana kad budemo imali onako mjesto u svijetu kako si želimo kao zemlja. Dakle, Hrvatska će biti takva kako si želimo, a kakvi ćemo biti mi i naša djeca? Tako se odgovara na pitanje vizije. Čime će nas naša djeca hraniti za 30, 40, 50 godina kad budemo stari i nemoćni i kad će netko morati zaraditi za naše penzije i održava društvo zdravim, ne bolesti. Znači, vizija je šta mi želimo da naša djeca radi za 30, 40, 50 godina, naši unuci. Ja znam što ja želim. Ja želim to, a ovako zamišljam svoje kćeri i svoje unuke. Kad razmišljamo o znanju, stvaranju znanja i gospodarstvu zasnovanom na znanju i mjestu u svijetu zasnovanom znanju, padaju nam na pamet ovakve slike i padaju na pamet ovakve probleme i prepreke. Znanje košta, stvaranje znanja je skupo. Hrvatska nema novca za vrhunsku svjetsku znanost. Znanje je skupo. Netko puno pametniji od mene rekao, ako misliš da je znanje skupo, čekaj da vidiš cijenu neznanja. Na ovo pitanje postoje dva odgovora. Jedan liječnik, dr. Svedružić, je prije 2-3 tjedna držao jedno slično predavanje, u tom imali Hrvatska novaca za visoku znanost u molekularnoj biologiji i onda je dao, ja sad ovo je parafraza njegovog odgovora. Ako mislite da nemamo novaca, pogledajte ovu sliku. Što je sveto Hrvatskoj i koliko se za to novaca u Hrvatskoj okrene? Ako mislite da nema novaca. Mislim, nije to jedino. Ima toga još. To je jedan mogući odgovor, ima li Hrvatska novaca i gdje joj je strategija. Jer porezna politika je također ono što uređuje strategiju jedne zemlje. Moj odgovor je malo drugačiji. Ima li Hrvatska znanje koje je interesantno svijetu ili barem nama samima? Moj odgovor je ovo. Ima li ovaj čovjek ikakvo znanje koje je iole kome vrijedno? I imam pitanje za vas. Nek digne ruku onaj tko doma zna narezat i ispeći kestene tako da se lijepo i lagano ljušte. Odlično. Ima 10 ruka u ovoj publici, što je otprilike recimo 15%. Dakle, ja smatram, pametni ljudi davno su rekli da nema budale od koje ne možeš nešto naučiti. Znači, ja mislim da svako znanje koje postoji, svakoj glavici glavi ili glavurdi u ovoj zemlji, bili bismo najbolja zemlja na svijetu, najnaprednija, kad bismo sva ta znanja mogli staviti na raspolaganje drugima. To se inače moderno zove knowledge management.
Da, ono što jedan zna, znaju drugi, kad im to zatrebe, kad na to imaju pravo. Kad bismo mogli tu suradnju potaknuti, kad bismo mogli imati razmjenu znanja, svih znanja i svih informacija, onda kad nam trebaju, ne bi nam bilo premca. I zato, zato je ova strategija, zato ova deklaracija, jer znanje se stvara iz informacija. Znanje je glavni motor, informacije su glavna podloga za rast i razvoj. Nema rasta i razvoja bez informacija. I to slobodne razmjene informacija, slobodnog pristupa informacijama i sigurnog pohranjivanja informacija. Mi moramo znati da informacija neće se izgubiti, mi moramo vjerovati u njezinu autentičnost, u njezinu točnost i njezinu cjelovitost. To moramo osigurati. Ne smijemo sumnjati u informaciju, jer sumnja zapravo dovodi do destrukcije. Nama su potrebne sve informacije. Akademik Silobrčić je lijepo rekao koliko je bitno da imamo slobodan pristup svim objavljenim znanstvenim informacijama koje su recenzirane. Za svaku informaciju koju čujete i dobijete morate znati tko je rekao, kada i zašto, u kojem kontekstu. I mi se moramo pobrinuti da sve informacije koje su nam bitne, a bitne su nam sve koje nastaju u području i u procesu znanstvenog rada i istraživanja, u stručnom radu i obrazovanju, sve informacije koje nam trebaju za obrazovanje, istraživanje, rast i razvoj, sve te informacije nam trebaju, treba biti sigurno pohranjene, moramo imati dobru razmjenu i slobodan pristup. Mi danas nemamo vremena kad govorimo o slobodnoj razmjeni podataka. Ima jedno prekrasno predavanje na TED-u, TED.com, u kojem čovjek jako lijepo skreće pažnju. Što bi značilo kad bi se ACTA, SOPA, PIPA i aktivnosti i inicijative koje će se tek pojaviti kad bi postale stvarne, što one zapravo znači za slobodu kreacije? I on tamo argumentira, to zapravo znači gotovo zaustavljanje svake kreacije i slobodnog izražavanja. Pogledajte to predavanje. I zato duh ove deklaracije kaže da sve informacije koje su nastale u Hrvatskoj u onom kontekstu koje služe razvoju, istraživanju, napretku i tako dalje, treba pohraniti i staviti na raspolaganje javnosti. Ovaj simbolič kojeg svi prepoznate da predstavlja nekakav prostor za spremanje podataka u digitalnom obliku ne implicira i ne sugerira je li to jedno mjesto, 500 mjesta distribuirano ovako ili onako, to je samo simbolika. Da se netko brine, on simbolizira nečiju brigu, neki koherentni, koordinirani napor da se ovo dogodi. Dapače, još je i šira ideja, jer nije nam svejedno ako netko u svijetu je napisao, navodno argumentirao i nekom je stavio na raspolaganje dokumente koje govore su Hrvati genocidni. Ili da mogu ili ne mogu nešto. Ili da su propali ili nisu propali financijski. To znači da i sve informacije koje imaju veze s Hrvatskom, a nastale su negdje drugdje, naš je nacionalni interes da Hrvati do njih mogu doći, da vide o čemu se radi, a ne da barataju poluinformacijama i glasinama. I kad sve to osiguramo da to postoji, da je to vječno pohranjeno, sigurno, cjelovito, nepromijenjeno, autentično, onda moramo osigurati slobodan pristup koji je trenutan i neograničen. Dakle, slobodan je, trenutan je i neograničen je. Zašto je to kritična infrastruktura? Zašto je to kritična nacionalna infrastruktura kad ima toliko drugih stvari koje spadaju u kritičnu nacionalnu infrastrukturu? Zato jer svaka informacija koja nastane u Hrvatskoj radom našim, kojeg mi na ovaj ili onaj način plaćamo svojim životom, svojim novcem, svojim trudom, ako se ne zabilježi, to je bačen i novac i vrijeme i znanje u njezino stvaranje. Mi smo upropastili komad resursa, bacili smo ga. Čak ga nismo ni spalili. Jer svaka informacija koja nije na raspolaganju onome kome bi trebala onda kad mu treba, je izgubljena prilika za stvaranje novog znanja, rješenje ili korištenje prilike. I zato jer svaka informacija koja je nastala u Hrvatskoj, a ima svoje mjesto na svjetskom tržištu, ma što to značilo, a nije tamo dostupna na pravo mjesto, pravo vrijeme, zapravo znači i propuštenu šansu i znači marginalizaciju Hrvatske. Hrvatska nije važna, nije bitna za svjetske procese. I to zapravo znači da ćemo prije ili kasnije iščeznuti. Kao mali narod koji nema što doprinijeti svijetu, jednostavno ćemo nestati. Ono što nam drugima od nas treba, oni će uzeti. Ne zato što su zločesti, nego to je prirodni tijek stvari. Dakle, da li ćemo biti važni svijetu, ovisi o nama. I prije svega toga što umno, emocionalno i duhovno možemo dati. A to počiva na informacijama. I zato imati informacije
širiti informacije, razmjenjivati informacije, zato je to kritični nacionalni interes. Jer jedino što je trajno, jedino što nam nitko ne može nikada oduzeti i jedino što nam pomaže da opstanemo i da omogućava nam napredak je zapravo naše znanje. To je jedino što nam nitko nikada neće moći uzeti. I zato je znanje naše istinsko blago, naše nacionalno blago. Ako izvan ove dvorane ima neko ko u to sumnja, onda upotrijebite ove sličice ili ove riječi da ga podsjetite na to može li jedan mali narod u nevoljama već par stotina godina, tisuća godina, pa tako i danas, ima li ono što za reći, može li što doprinijeti što treba nama, ali što treba drugima u svijetu. Jer ja često vjerujem da ima. Ako nikome drugome sebi moramo biti važni. Ako sami sebe ne poštujemo, ako ono što stvaramo sami ne poštujemo, neće nitko. Hvala.